Hrvatska obiluje ljekovitim biljem. Naša sikavica, na primjer, jedina je biljka na svijetu koja obnavlja hepatocite, stanice bitne za pravilan rad djetre. Matičnjak proizvodi 10 vrsta hladno prešanih ulja i desetak vrsta funkcionalnih medova. U našem FitZona centru svakom je dostupno besplatno savjetovanje, te iz široke ponude provjerenih preparata nudimo najbolje. Stalni korisnici naših proizvoda naglašavaju kako im se poboljšala kvaliteta života i energetski nivou. Poštovanje, dobrodošli u još jedan Art Cafe. Danas mi je izuzetno zadovoljstvo što imamo gošću koja nam dolazi čak iz Osijeka i to po prvi puta. Uh, i to ne bilo tko, nacionalna prvakinja drame Hrvatskog narodnog kazališta u, Zag... u, Osijeku, pardon, ali inače i televizijska i filmska glumica i lice koje sigurno prepoznajete kada je vidite. Uh, čas mi je zadovoljstvo s nama je Sandra Lončarić. Sandra, dobro nam došli. Hvala i hvala na pozivu. <laughs> molim, molim. Uh, kakav je osjećaj biti nacionalna dramska prvakinja? To ima jednu takvu težinu kad čovjek izgovori pa ima težinu uh -huh. i, i takav je i osjećaj, onako da, <laughs> ovaj, um, dakle, ja zaista, kada sam saznala da ću, da sam postala nacionalna prvakinja, um, kao da još uvijek u to ne vjerujem, mislim, um, ja sa svojim radom, um, dakle, imam kao te uvjete, zato što, Um, mi u Osijeku kada sam kada sam počela studirati, uh -huh. um, u Osijeku je falilo glumaca. Tako da smo mi još kada smo bili studenti, mi smo već od početka počeli dobivati glavne uloge. Imali uh -huh. smo priliku. Koliko nas je bilo u klasi? U klasi nas je bilo 12.. ja mislim, uh -huh. da, dvanaest i uglavnom, svi smo dobili priliku odmah velike uloge igrati. Tako da, da sam ja već od, od, od tih nekih početaka već brusila zanat uh, sa velikim ulogama, tako uh -huh. da sam evo iskupila dovoljno uh, tih glavnih velikih uloga, uh, nagrada, tako da evo uh, dobila sam taj status uh, na koji sam izuzetno ponosna. Uh -huh. Ponosna sam zbog toga što zaista mislim da uh, Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku i zaslužuje imati u svojim redovima nacionalnog prvaka. Uh -huh. Ja sam evo prva u povijesti Osječkog da, osječko kazališta. Kazališ, da. Tako da mi je i to nekako, evo, uh -huh. drago. U Zagrebu je to Alma Prica. Tako je. Zatim Ksenija Prohaska. Tako je. Olivera Baljak u Rijeci. Tako je. Uh -huh. Dragan Despot. Dragan Despot, da. Dobro, ok, ako ali govorimo kao, o, o Muška, uh -huh. da. Ali uh -huh. ova, evo žena, evo u, u Osijeku uh, ja. I kažem, uh, zaista sam sretna. Um, i, i ponosna ponosna na tu na, tu, na taj status. Uh -huh. Uh, sad pred vama je ono novi veliki glumački zadatak. Počinjete snimati seriju sa Daliborom Matanićem, Redateljem sa kojim ste već dosta radili i mislim da imate već neki jako dobar feeling međusobno. Što profesionalni, što privatni, što je zapravo jako bitno i olakšava, ne? Tako je. Dado i ja smo snimali, s njim sam snimala ovaj novine uh -huh. uh, i... Cijela ta ekipa, ne samo Dado, nego cijela ta ekipa uh, iz novina, evo snimamo isto sad uh, ovu seriju šutnja, um, predivni ljudi, kreativni ljudi, um, kao što ste i rekli, i privatno i poslovno, toliko su mi dragi i, mm -hmm. i Dado i svi oni, tako da evo baš se veselim uh, ponovnom, uh, ponovnoj suradnji i po, um, tom radu. Mm -hmm. Dakle, riječ je o... Seriji šutnja. To je nastala je po romanu Drage Hedla. Znači, to je um, trilogija, krim trilogija, um, izborna šutnja, uh, ispovjedna tajna i kijevska piletina. Uh -huh. Znači, riječ je o istinitom događaju uh, gdje se kao o, o maloljetnoj prostituciji uh, u domu za odgoj djece i mladeži u Osijeku. Tako da... Jedna mučna i teška tema jedna zapravo. Jedna mučna i teška tema. Ali o kojoj je potrebno progovoriti. Naravno, naravno. Da. Um, tako da mi je drago da, da evo, se i u Osijeku prvi put će biti jedan veliki projekt dakle mm -hmm. interijere snimamo u Zagrebu, ali um, eksterijere smo u Osijeku. u Osijeku. Tako da mi je drago da će i Osijek evo, um, dobiti, kao što je recimo u novinama Rijeka, Rijeka dobila svoje mjesto uh, na TV-u uh -huh. i ekranizaciji, tako će i Osijek, evo, jedan veliki projekt, to je riječ je o uh, koprodukciji, znači uh -huh. nije samo Hrvatska u pitanju, nego Hrvatsko-Njemačka, Ukrajinsko-Ruska koprodukcija. Uh -huh. um, Ko su vam partneri? Uh, pa sad uh, ne znam točno, ne znam točno ovi, ovi ostali, znači znam drugi plan koprodukcije sa hrvatske strane. Um, ne, mislio sam na glumačke partnere. A, na glumačke partnere, <laughs> oprostite. Ja sam mislila kao da, da <laughs> neko ne, ne. ne znam, te, te detalje uh -huh. ne znam. Dakle, Darko Milas, uh -huh. uh, Goran Bogdan, uh -huh. uh, Leon Lučev, Odlična uh, ekipa, da. Je odlična ekipa. Uh -huh. Dakle, uh, sa ukrajinske strane, uh, uh, Ksenija Mišina, ja se mislim, da, mislim da, da se tako preziva, uh -huh. uh, to je njihova ukrajinska uh, ovaj, glumica, uh, budući da će se serija snimati isto jedno vrijeme i u, u Kijevu. Uh -huh. uh, tako da, evo, krećemo i jako se radujem i jedva čekam se. Da. U novinama ste igrali vrlo ono, intrigantan lik zapravo jedne pomaknute žene, onako nesretne žene udate, onako dobro za jednog taj kuna, ali onako ogrezle u pijatu, alkoholi. To je, za, to je takva vrsta uloga, čini mi se, je vrlo skliska. Da čovjek ne, ne dođe do neke karikature ili do nekog, da pređe tu granicu pa da to postane možda karikirano. Tako je, ste, apsolutno, apsolutno i uvijek se tu mora paziti upravo mm -hmm. sa tim ulogama. Ono što je meni drago, ako već tako mogu reći kad govorimo o tim nekim uh, ulogama, drago mi je što nisam svrstana u neki kliše. Da. Uh, dakle, uh, na početku... Nisu moje vas karijere... stavili u ladicu. Nisu me stavili u ladicu, ladicu i hvala Bogu na tome. Uh -huh. uh, dakle, na početku karijere sam se jako bojala toga, zato što uh, na početku, što se tiče kazališta ne, uh -huh. nego baš to, snimanja, uh, na početku su umekljala neke zavodnice, ljubavnice, kurve, uh -huh. <laughs> prostitutke i to. Uh -huh. I onako sam mislila joj samo da me nestavi sad opet samo samo zavodnice zavodnice Mhm uh -huh. I onda se dogodio jedan veliki preokret koji mi se jako svidio, a to je dobila sam ulogu u seriji Dobre namjere, uh -huh. gdje sam igrala potlačenu ženu, da. znači jedna lijepa dramska uloga. I odlična serija, jako dobro. Odlična serija, isto ovaj uh -huh. uh, divna ekipa. Uh, dakle, i nekako mislim da je ta serija Dobre namjere bila ta prekretnica da me ne stavljaju samo u, uh -huh. u određeni fah. I tu ste bile onako jedna pasivna žena zapravo. Pasivna, da. znači... Isto nesretna. Na, ali ne, na, način. na isto, taj kun je bio da. muž koju je zlostavljao psihički mm -hmm. pa je ne, nekad i fizički no međutim, ovaj, ono što mi je bilo znači e, e, nisam se morala šminkati, čak su mi crtali podočnjake mm -hmm. e, baš onako to mi je bilo, da samo da vam pokažem mm -hmm. da mogu i ovo odigrati ne samo mm -hmm. zavodnice da, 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 da. i, ovaj, i uh, upravo nakon te, uh, tih dobrih namjera uh, ja sam zaista počela dobivati široku lepezu uh, karakternih, karakternih uloga, uloga i mm -hmm. to mi je stvarno, ona, tu sam baš onako sretna zbog mm -hmm. toga. Mm -hmm. uh, Sandra, ono, proučavajući malo vaš CV i karijeru i tako dalje, zanimljivi mi je taj podatak da ste vi zapravo rođeni u Švicarskoj. Kako to? Da, e, naime, moji roditelji su ovaj, Jesu otišli oni bili kao mladi. Ili? Da, bili uh -huh. su gastarbajteri, da. Kao mladi su otišli u Švicarsku. Mm -hmm. Zanimljiva je činjenica ta, znači, ja sam inače porijeklom iz Našica. Uh -huh. Moj tata je iz Našica, mama je uh, iz jednog sela pored Našica, ali išla u Našice u školu. I ovaj uh, zanimljivo je da se oni nikada nisu sreli u tim Našicama, uh -huh. nego su se sreli tek u Švicarskoj. Nevjerojatno. Da, što i, čini sudbina. Da. da. I ovaj, i tamo su se naravno zaljubili, tamo smo se rodili brat i ja i živjeli smo jedno vrijeme u Švicarskoj, uh -huh. Gdje no točno? međutim u, u Brugu. Brugu, Brug. Brugu to je uh -huh. pored Ciriha. Uh -huh. Tamo sam i rođena u Brugu. Uh -huh. A čim su se bavili roditelji? Mama je radila u jednoj privatnoj klinici uh, dolje u, um, u kuhinji. Uh -huh. uh, dakle, a tata je radio u, kao bio je serviser za električne aparate. I nekako su odlučili uh, se vratiti u domovinu. I uh, puno puta sam tato onako, pogotovo kad je bio ono rat i sve to, ja kažem pa šta te šta ti tjeralo <laughs> da nas vučeš iz Švicarske i to. A on uvijek odgovara isto što ja kažem, ok, ima smisla. Mm -hmm. Kaže on, da, ali da smo ostali u Švicarskoj, nikad ne bi glumica bila možda. Znaš A, ono, ne bi imala da, da. možda Petra. Ja kažem, je, ima smisla. Ono, potpisujem svoj život sad mm -hmm. i takav kakav je. Mm -hmm. I mislim da onako, ovaj, zaista mi je lijepo. Mm -hmm. um, bez obzira na neke stvari što, naravno, što nas muče Tako u našoj državi. Da. Ali hoću reći, nekako sad, uh, ipak mislim da je pravu odluku donio. Mm -hmm. um, jer nekako si uvijek stranac u tuđoj Absolutno. zemlji. I tako da ovaj, oni su se to odlučili i evo, tu smo. Mm -hmm. <laughs> da, mm -hmm. ali inače recimo meni su sva rodbina ostala u Švicarskoj i dan danas. Mm -hmm. I u kontaktu tako ste. Da, da, da. Tako da ja sam recimo i kao dijete uh, uvijek smo obavezno i brat i ja praznike ljetne provodili mjesec dana na moru, mjesec dana u Švicarskoj. To je mm -hmm. obično bilo tako. Sedmi mjesec na moru, osmi mjesec je Švicarska. Mm -hmm. No, no, međutim, da, dobra loše. kombinacija, nije loše. <laughs> da, dobra kombinacija, nije loše. No, međutim, sad već jako dugo godina nisam bila u Švicarskoj i baš sad planiram, jer svako malo preko ljeta, kada sam, s, ajmo reći, slobodna od kazališta, uvijek imam neke druge... Uh -huh. uh, uleti neko snimanje uleti, neko nešto. snimanje, neki uh -huh. festivali ljetni, tako da nekako nemam, nisam sad već godinama bila i baš mi sad to već fali. Uh -huh. Ta neka inficiranost gluma, glumom od kada to tira. Znate šta, moja priča je dosta zanimljiva što se toga tiče, što se tiče glume općenito. Ja nikada nisam razmišljala o tome da želim biti glumica. Uh -huh. Zaista. Dakle kao dijete, um, ja jesam pokazivala neki uh, određeni... Kako ste bili određen... hiperaktivni ili ste bili povučeni, samo hiperaktivni. Mislim uh -huh. ja sam bila aktivna. Dobro. Dakle nikada nisam imala problem to izaći pred ljude i nešto reći. Uh -huh. uh, nešto od glume, nešto. Bilo srama, stides, Nikad ovaj. nisam imala srama uh -huh. pred drugima. Uh, dakle ja sam kao dijete u našicama plesala folklor i na tim našim folklornim nastupima dok su se cure preslačile recimo u neku drugu nošnju, ja sam recitirala slavonsku poeziju. Uh -huh ovako ali kažem nikada nisam razmišljala o tome da budem glumica uh -huh. i um, bio je znači ja sam završila taman treći srednji i u, uh, u moju školu uh, inače išla sam jezičnu gimnaziju u moju školu dođe na hrvatski jezik profesorica kaže gledajte dobila sam tu neku obavijest u osijeku se odvija neka audicija za za glumu kao ko hoće ić kao može to, znači, audicija je bila u petak uh -huh. i mi svi kao profesorica a ćemo sa školom mislim ako neko bude išao kao, pa ko bude išao bože i opravdano mu je naravno ne moram ni reći pol razreda idemo na audiciju <laughs> o, no, idemo na da. Idemo na glomu, Mi smo to shvatili kao neki izlet u osijek. Mm -hmm. Dakle, super, šta se malo pola malo razreda, zezancija. idemo, malo zezancija, ha, ali morali smo ići, morali smo se prijaviti na audiciju. Mm -hmm i kako morali sam Morali ja, pripremiti nešto, neki tekst ili nešto? Da, morali uh -huh. smo, naravno, dva monologa i tri recitacije. Opa, <laughs> dobro. Da. I uglavnom, uh, dakle, kako sam ja već znala sa tih svojih folklornih nastupa te slavonsku poeziju, uh -huh. znači, ok, recitacije znam, e sad monologe, imala sam tri dana samo da se pripremim jer to je došlo on brzo u školu, petak je kad u petak, dobro, idemo, idemo svi. Uglavnom, ja sam stigla naučiti e, monolog Barunice Kasteli i prijavila sam da sam još naučila Juliju iz ove, Romeo i Julija. Mm -hmm. I dolazim na tu audiciju, znači, e, u komisiji Tomislav Radić, e, Damir Munitić, Vlasta Ramljak, Drago Krča. Znači, ono, imena... Jedna ozbiljna, jedna ekipa. ozbiljna da, ekipa. Da, ekipa. I ja sad dolazim kod njih i kaže meni Tomislav Radić... Um, evo, dajte nam tu Juliju. Ja, ja kako nisam bila uopće opterečena, uopće brođeni. ja sam samo njemu rekla, joj daj, nemojte tu Juliju, to ne znam. On ovako, kako mislite Ja kažem, a zate šta, znam vam to, to i to. Dobro, kaže on, ajde provet. Ja sam odladila svoju audiciju uh -huh. i mi smo cijeli dan bili posjeku po kafićima, malo izlet. Da. I kad smo se vraćali za našice, ajmo mi, kao rekli su, uh, popodne će biti rezultati. Mhm. Uh -huh. A stvarno, bilo je jako puno ljudi prijavljenih. Jako, ono, to je bilo krcato kazalište. I ja ovaj, na oglasnu ploču, znači, četiri cure su primali. Ja vidim Sandra Lončerić. Ko je ta? <laughs> sad ne vjerujem, kako sad ja, kao prvo, nisam srednju školu završila. Mm -hmm. sam tu mislila nikad studirati. To je bilo, pazite, 92. godina. Da, rat je rat. još uvijek u tijeku, mm -hmm. ono. I uglavnom, Tama najđe profesor Damir Munitić, kasnije sam mu rekla profesore da nije bilo vas, ja ne bi upisala glumu, zato što sam mu rekla, ja kažem, znate šta, ja sam prošla na ta audiciji, a profesor Damir Munitić uvijek bio onak kao, kao uh, jako je ovaj, oštar, a u stvari je bio predivan. Uhum. Uglavnom, uh, kaže on meni i da i, ja kažem, zato šta, pa ja ne znam da bi ja to htjela studirati, ja sam sam došla onda je on meni bio jako je grup prema meni bio i rekao je kok ti mala pip mm -hmm. kok ti mala ti bila koliko tu ljudi došlo kao ti nas tu došla si nas kao mm -hmm. ja sam se uplašila ja sam rekla dobro ostaću ću ovo studirat ali to uvijek govorim znači ja kad sam ušla u to kazalište intuitivno ja sam osjetila da je to kao moj drugi dom. Vi ne I da je možete... to to? Dakle nije bilo... To greš. je taj jedan, taj neki osjećaj mm -hmm. Isuse, ja ovdje pripadam. Ne znam to objasniti, mm -hmm. ali kad je on meni to rekao još ono kao mala, kog ti zezaš i to, ja sam došla kuću u Našice ja kažem mojim roditeljima, gledajte, znači ja moram sad prekinuti školovanje, za sedam dana moram preseliti u Osijek i ja moram i kao, krećem studirati glumu. Na što su oni, koji si ti normalna, onak, ne dolazi se u malo. obzir, sredi mm. se. I, ali ja vam kažem opet, znači ja sam se uvijek i, ka, i dan danas i kad sam bila mlada, znači ja sam se uvijek vodila za svojom intuicijom, mm. znala sam se slušati. Mm. Što je jako važno. Što je jako da, važno. I ljudi što kad ljudi, slušaju, onda Ljudi griješne. zaboravljaju. Da. Dakle, zaboravljaju ili slušati. Ne znaju, ili, ili, ne znaju, ne znaju. Sebe, ja, ja, sam sebe uvijek znala slušati. Uh -huh. I kad je mama, mama rekla kao ne dolaziš u obzir, kao prvo tamo se još, tamo se još zračne uzbune, kao prvog drugog, gdje ćeš ti, mislim, kao ono, nic završila školu, moji tek idu četvrti razred, ono. i to, ja sam rekla, ne, ja to želim, ja, ja nekako osjećam da ja to želim, da to moram. I kako sam uvijek imala predivne roditelje koji su moje onak uh, kaprice uvijek onak ok, dobro. Mm -hmm. I, ovaj, I naravno popustili su, našla sam si neku sobicu u roku od dva dana i preselila u Osijek. I morala sam u jednoj godini dati prvu godinu fakulteta i četvrti razred jezične gimnazije. Znači, bilo je jako naporno zapravo. Jako naporno. Mm -hmm. ali... ali je bio to veliki test. Veliki. I nekako svakim tim danom, znači kad je počelo studiranje, uh -huh. ja sam se tako zaljubljivala svakim danom u to sve. Ja vam to ne mogu opisati, meni uopće nije bilo teško. Znači ja sam cij po cijele dane, pogotovo prva godina, je uvijek onako selektivna, zato što uh -huh. imaš puno predmeta. Vidiš, jel to ljudi mogu izdržati ili ne mogu izdržati. Uh -huh. Ja sam znači cijeli dan bila na akademiji, dolazila sam doma ono na večer. Učila sam za ispite u srednjoj školi jer sam htjela mojim roditeljima isto tako pokazati da neću sad ja sa dva, ja sam ko, obično sam prolazila sve sa pet i mm -hmm. ja hoću i te, tu četvrtu razred da im, ja, da im pokažem da ja to mogu i da sam ja zaslužila što su me to pustili da, to sve. Da. Uglavnom, um, bilo je jako naporno, ali mm -hmm. bilo je predivno. Predivno, mm -hmm. ja ne bih to mijenjala nikad u životu mm -hmm. i... I ne bi ovaj posao, znači ja stvarno za sve mislim da sam blagoslovljena jer nakon više od 25 godina bavljenja ovim poslom, vjerujte mi, ja dan danas Još kad se dobijem novu ulogu, i jo, kako ću ovo, kako, znači ta žar, T, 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 to strast. Ilič, ta strast. Uh -huh. Ja ne znam, ja ne, ne znam kako bi drugi posao mogao tako, mogla tako raditi uh -huh. sa takvom strašću i s takvom ljubavlju. Tako uh -huh. da dakle, ta intuicija što mi je govorila kad sam ušla u to kazalište. Uh -huh. Naravno, i onda kažem uvijek Bavili ste se i sa sportom, je ja? da ste Da, tipi. moj tata inače uh, rukometni trener. Uh -huh. I ja sam kao mala s njim uvijek išla na te njegove treninge. Uh, on je, on je trenirao žensku ekipu tako uh -huh. da ovaj, nekako je logično bilo nakon kad sam već počela ono biti ne, ne znam peti osnovne da, da se opredjelim za, za rukomet uh -huh. i trenirala sam rukomet do upisa na akademiju tako da sam isto godinama uh, paralelno plesala folklor trenirala rukomet i ovaj, bila sam aktivno dijete i kao, kao uh -huh. mlada uh -huh. i kao djevojka jel uh, tako da mi nije bio problem ovaj sad novi tempo kad sam dotišla u osijek ovom, ono Mm, kažem, evo, blagoslovljena sam stvarno. Mm. Baš mislim da jesam. Mm -hmm. e, ta odluka da ostanete i nakon 25 godina u Osijeku, koliko puta je došla na kušću? Par puta. Mm -hmm. Moram priznat par puta, ali čisto zbog toga što... Onako mislim si, gledaj, uh, ne, ne znam koliko još mogu ovako putovati, jer ja sam zaista uh, svake godine, hvala Bogu, snimala nešto da. i jako sam često upravo bila na toj relaciji Osijek-Zagreb uh -huh. i kad sam bila mlađa ta, ta, ta putovanja mi nisu toliko teško padala, no međutim sad kad sam starija malo ipak da, uh -huh. uh, no međutim ja uvijek kažem Osijek je moja mirna oaza i nekako se ne želim odreći tog mira. Osijek je grad koji onako, tamo vam je sve lagano. Mm -hmm. Tamo vam je sve na 15 minuta. Um, ljudi su nekako, znate Slavonci, da, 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 ono, sve, polako, polako, sve, sve stignemo. Mm -hmm. I uh, lakše je odgajati dijete u takvom gradu. Mm -hmm. I uvijek me to onako, gledaj, ipak ću, znači kad sam bila mala, mala, mlada, kad još nisam imala Petra, mm -hmm. E, prevagnulo je to da ostanem u Osijeku, upravo, upravo to što sam tamo dobivala prilike igrati prekrasne velike mm -hmm. uloge. Mislim da to u Zagrebu ne bih mogla. Da, Zbog velike naravno konkurencije. Tamo... Svojedobno su isto pričale i veliki div je naše glumišta Zdravka Krstulović koja je cijelu karijeru ostala u Splitu ili Milka Podruko Kotović u Dubrovniku i nikad se nisu htjeli preseliti u Zagreb, imali su milion ponuda upravo iz razloga jer su igrali takav repertoar kakav tako ne bi nigdje. Tako je, ja sam imala ponuda za par kazališta ovdje u Zagrebu uh -huh. i uvijek sam nekako, ono, bila zahvalna što me zovu ali sam uvijek rekla ljudi hvala vam ali ne, ostajem vjerna Osijeku. Da. Kažem, prvenstveno na početku zbog toga što sam stvarno dobivala ono velike uloge uh -huh. um, iz predstave u pred, znači, mi smo imali, ne znam, ono na repertuaru uh, godišnje po 4-5 uh, uh -huh. premijernih naslova. Samo da spomenem neke, Maša, Bobočka, Ana Karenjina, Tena, Marija da, Stewart, da. Ljubov Andreeva, Šekspirova um, porcija, Grofica uh -huh. Olivija, dakle... Veliki, veliki ovaj, repertoar. Znači Čehovljeve sve heroine, da. Šekspirove heroine. Tako da ono, ovdje ne bi tako to uspjela. Sigurno. Zbog toga sam na početku, kažem, ostala, a onda kad je, kad je stigao Petar, kada sam rodila Aha. Petra, isto sam shvatila, pa gle ono... Pazi, moje dijete onak sa 7 godina već samo išlo u školu, nisam morala, mislim to je sve tamo, ono uh -huh. u kvartu. Uh -huh. e, miran grad je, siguran je grad, nisam uh -huh. se morala bojati toga svega. Uh -huh. Tako da sam, ajmo reći, nekako odlučila, nema veze, ja ću putovati, e, bitno mi je da je on siguran, da, da, da mi je ta cijela organizacija oko njega e, e, dobra. Tako da sam se uvijek ono, i dan danas odlučila mm -hmm. evo, ostajem u Osijeku. Jesu roditelji žive i oni su još u Tako našicama? Tako oni su u našicama, mm -hmm. još su, hvala Bogu, živi i, ovaj, i velika su mi pomoć bila upravo kad snimam, naravno, mm -hmm. da nije njih... Kako je bilo biti samohrana majka i istovremeno ono, voditi karijeru? To je, e, to je isto dodatni izazov, životni. Dodatni životni izazov, mm -hmm. ali ja sam postala samohrana majka prije nekoliko godina Uh, dakle, do tad sam imala uh -huh. ovaj um, pomoć isto veliku moga pokojnog supruga. Ovaj tako da um, nekako, nekako sam uvijek bila sigurna jer je Petar bio s njim uh -huh. i ja nikad nisam morala imati u životu nikakvu babysitericu. To uh -huh. je bilo uvijek suprugova uh, mama, prednost. znači moji roditelji, znači obitelj mi uvijek pomagala, uh -huh. uvijek su bili uz mene i tu sam isto, ako ćemo već ono o blagoslovima i tu sam stvarno blagoslovljena. Uh -huh. uh, dakle, uh, nažalost sad sam samohrana majka uh -huh. um, ima izazova, naravno, ali t, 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 moj Petar je sad već velik dečko, još malo pa će biti punoljetan, to da. ne mogu ni vjerovati da je tako brzo prošlo. Tako da, e, što se tiče toga, on sad jedva čeka da ja malo negdje odem. Naravno, da ima prostora. <grijed> Prije pravuspora. bilo, daj ne idi, a sad uh -huh. kačeš ćeš ići. Ono, <grijed> ono, <grijed> ono, da. Tako da ono, je to sad... Ne, neko snimanje? <grijed> da, et, to, to me već par puta pitao, kad ti na ono snimanje ići? Sine, okej, dobro, otići ću tako da ovaj, sad je nekako druga, drugačije vrijeme no međutim naravno uvijek je to izazovno i uvijek je to gledajte pogotovo kad imaš muško dijete um, je, izazovno je, mm. zna biti teško, zna biti emocionalno teško, mm -hmm. ali bože moj, život je, sve je takav, sve to život. Sve je to život. Da, da. Sandra, nastavit ćemo razgovor u drugom dijelu. Poštovani gledatelji, sada idemo na blok propagandnih poruka. Ujedno vas podsjećam i molim da posjetite našu službenu stranicu Art Cafea na YouTubeu, na kojoj se nalazi arhiva svih dosadašnjih emisija, pa svakako pogledajte koliko ste propustili neku od njih i molim vas da kliknete ono ikonicu subscribe jer to nam puno znači. Idemo na reklame i vraćamo se s Andrijom Melitin sam brenda Matičnjak koji osigurava biljne pripravke u čistom nepatvorenom obliku. Naši fitoterapeutski favoriti su crni kim, sikavica, piskavica, slatki pelin. Naše proizvode možete pronaći u ljekarnama, trgovinama zdrave hrane ili na web shopu. Koji je pripravak za vas najbolji i kako ga koristiti, provjerite u našem savjetovalištu Fitzona centru u Zagrebu, Krančevićeva 30. Savjetujemo vas utorkom, srijedom i četvrtkom. Dođite, da vam otkrijemo prave mogućnosti fitoterapije. Sandra, negdje sam pročitao da ste jako voljeli bili fascinirani sa Sandom miladinom Langerholz. Jel to točno? Da, uh, dakle, moja prva, kako, sm, kako kažem, ono, u Našicama sam odrasla, mm -hmm. mi nismo često išli uh, u kazališta. I prva, uh, znači u srednjoj školi, moja prva predstava je bila Jalta, Jalta u komediji. Mm -hmm. Ja sam se tu prvi put onako, isu se, bože, kak je ovo sve divno. Evo, tu sam prvi put bila mm -hmm. fascinirana. Mm -hmm. Tako da je evo... I prvi susret snab... sa mjuziklom. Ne? Da, i prvi susret sa mjuziklom. Tako da sam, mm -hmm. evo, bila s tim fascinirana. Mm -hmm. Dobro, inače mogu reći gledateljima da smo pozvali gospođu Sandu Langerholci nakon duge pauze da se vrati pred male ekrane i gostuje nam u Art Cafeu. Zbog nekih zdravstvenih problema nadamo se da će do toga doći, tako da evo otvorenje pozivi dalje. Divno, danje. super, da, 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 baš me je bila fascinirala ono, mm -hmm. da. Uh, Sandra, sa filmom niste imali toliko često iskustava kao recimo sa televizijskim ulogama. Ali desilo se nešto što je vrlo onako zanimljivo i što se ponavlja kroz dosta dugo vremena na ovim prostorima, a to je da kad glumica osvoji zlatnu arenu za glavnu ulogu u filmu, što se desilo vama, da nakon toga je ne zovu. Da. <laughs> I nema prilike dalje. Da. <laughs> Zašto to tako? Ali evo ja, Ne znam, se evo sta. gledajte. Znači ja sam snimila svoj, dakle, ja sam tamo izašla s akademije. Bila mm -hmm. sam čet, ili sam bila četvrta godina, nije bitno. Znači mlada glumica. Da snimila sam svoj prvi film, prva glavna uloga. Mm -hmm. I, uh, dakle... Ajmo reći koji film je. I koji znači, reka. Zavaravanje, uh, Že redatelja Željka Senečića. Mm -hmm. I, ovaj, I mi smo to u stvari prvo, uh, ka, ne znam, prebacili smo taj film za pulu, na trispeticu, nije bitno. Uglavnom, film je bio kao na puli mm -hmm. i ja u principu nisam nikad ni mislila da ću dobiti Zlatnu arenu i ja sam bila na toj, na toj, ovaj, um, na tom, na, tom, na tom, Bože, na premijeri filma mm -hmm. i uglavnom, uh, sjećam se da su me, da su me zvali, uh, jer ja sam već otišla iz Pule. Jel premijera bila u dvorani ili u areni? U areni je bila. Aha. Taj u... susret vaš Taj arenom, da, sa arenom, sa to je mene je to bilo sve fascinantno. Da, da. Uglavnom, da skratim priču, uh, dobila sam Zlatnu arenu, Gledajte, znači, imate mladu curu koja je tek izašla s akademije, snimila svoj prvi film, s glavnom ulogom dobila Zlatnu arenu. Ja sam mislila da ja od ponuda neću moći živjeti sad. Da. I tako je, tipa, bilo je ono što se tiče medija. Znači, ja sam bila u svim medijima, to je bilo ono kao iznenađe, lice, iznenađenje furskog festivala, da, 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 da. bla, bla. I ta gungula je trajala jedno mjesec dana. Uh -huh. Poslije toga ja pet godina pred kamerom nisam stala. Znači, pet godina. I prvo mi je bilo kao, dobro, sad ću valjda krenuti, krenut će, ništa, ništa, niko ništa ne zove. Uh -huh. um, onda sam okusila onu depresiju uh -huh. glumačku, koju kad, uh -huh. kad misliš da, te, da nisi dobar, da niko te ne zove, šta se sad tu dogodilo. Uh -huh. Dakle, um, depresija, melankolija, nešto da, u tome. Da, ne, dakle, da. nisam bila dobro, bila sam <laughs> loše. Uh -huh. Uh, nisam shvaćala zašto me sad ne zovu. Mislim, pa vidjeli su. Dakle, čak ni na audicije me nisu zvali. Aha. Dobro, gledajte, Mi uh, uh, godina... jeste pobornik audicije? Ne. <laughs> ne. Zato. Znate zbog čega? Zato, je zbog čega. Ne znam. zato što na audiciji uvijek, uh, dakle, ja imam stvarno problem s audicijama. Uh -huh. Imam problem zato što. Ne znam, ti kao hoćeš dati se cijelu sebe u tu audiciju, da ćeš znači se ih zakočiš, zakočiš se da. bez veze. Kao Aha. drugo, e, tebi uvijek na audicijama iza kamere neko čita tekst ovako. Ne, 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 ne. I onda znači nije glumac, nego neko da. tamo od osoblja, neki, neki asistent ti čita onako rečenice koje ti onako ne možeš se uhvatiti Kojima na To ti se trebao udahnuti. Ja bi se ja to trebala kao nešto njoj odgovoriti a, a, a kaže na meni, a ovako mi priča, sve u jednom. Mm -hmm. I uopće tako. I kao, nemojte se vi na to bazirati, mi gledamo kako znam, ali meni treba partner, meni treba neko da mi kaže glumački nešto, da ja njemu glumački odgovorim. Mm -hmm. I uvijek sam imala problem s tim audicijama. I onda sam otišla prije Četiri godine u Pragu je bio workshop Nancy Bishop, ona je, yeah. inače agentica, uh -huh. uh, ono svjetski poznata agentica, ona je radila upravo taj workshop kako se na audicijama ovaj, ponašati. Uh -huh. I ja sam zaista sebi platila taj workshop nakon 20 godina karijere i onako bila sam nekoliko dana u tom Pragu, daj da vidim gdje ja to griješim, zašto uh -huh. ja ne mogu naći u, radima... u čemu je taj keč. Mogu vam reći da nisam puno od toga <laughs> <Ponvatao. laughs> ta <Šteta> para? <laughs> Ali dobro, da. probala sam. Uh -huh. uh, Uglavnom još uvijek su mi problem audicije. Još uvijek i dan, danas su mi problem, iako ja znam da audicije su potrebne, pogotovo ako imaš dvije, tri glumice koje misliš ajde da vidimo samo na njih tri uh -huh. Uvijek mi je taj neki ono, uvijek vam da sam najloši od glumila na audiciji. Znači, Ali daj ima mi... i taj drugi moment koji je onako uvijek zapravo lupan na ego glumaca, to je pa valjda oni znaju šta ja mogu <laughs> da, i šta da, sam da, do da. sada pokazao ili da, pokazala. Da. Okay, Jel ok, ima toga, ima toga, no međutim ja zaista razumijem i producente i redatelje. Mm -hmm. Mogu oni znat što ja mogu, ali stvar je u tome da oni moraju to i vizualno vidjeti, da moraju vidjeti kako, kako funkcioniram s partnerom nekim možda. Ono što sam isto, što se tiče tih audicija, dakle, ono što mi je jako, jako bilo krivo što nisam prošla na jednoj audiciji na koju sam mislila da je uloga za mene sigurno, to je Duga mračna noć od Aha, Vrdoljaka. Vrdoljaka. Dakle, ali tu sam napravila jednu, jednu početničku grešku i to sam kasnije kada sam predavala na Akademiji glumu svojim studenticama uh, pričala nemojte to ponavljati, nemojte uh -huh. tu grešku. Što je bilo? Znači, uh, ja sam dobila tu scenu, uh -huh. ja nisam to uopće vidjela ni kakva je ta cura, uh, kakva, kakav je to lik, dakle, ja sam došla na tu audiciju sređena, našminkana, Aha, ono s plavom kosom, ono dugačkom, da, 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 <laughs> punom da. sjaju. A, a uloga je stvarno onako žene koja je ispačena, koja... Znači... Čista suprotnost. Čista suprotnost. <laughs> I bez ozira kako sam odglumila, oni mene vizualno nisu mogli uopće skužiti u toj ulozi <laughs> i nisam dobila ulogu. Mm -hmm. I ja sam sigurna da je to zbog toga. Mm -hmm. Jer ja uopće nisam pročitala kako je to, šta... nego ja sam to naučila na pamet. Na da, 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 ja znam. Valjda ja znam, upravo mm -hmm. to. Mm -hmm. e, tako da ima tu nekad i naših grešaka, ali hoću reći opet, dakle, i razumijem sve to, ali opet govor meni je svaka audicija problem. Problem mm -hmm. mi je. Mm -hmm. I zato što mi je problem još? Ne znam. Problem mi je još kad odradiš tu audric, audiciju, onda te ne zovu jedno dva tjedna. Aha. I onda si na iglama, nemaš pojma šta to je. to čekanje onako. Mm -hmm. Jesam prošla, nisam prošla, Jel da, da planiram nešto, ne planiram, mm -hmm. glupo mi je zvati jer kao sad ću se sad kao nešto namećem, da, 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 da. znači to čekanje, ono to mi isto ubija, mm -hmm. tako da audicije, ako mm -hmm. ne treba, hvala nebi. Uh, Obzirom, kakvo je iskustvo sa radom na telenovelama koje niste odbijali nego ste na neke pristajali? Tako je. I koliko može i u tim situacijama one stroge produkcije rada od 6. jutro do 8. na večer i tako dalje, učenja sa teksta i jednog drila, koliko i tu čovjek može biti onako i profesionalac, ali i umjetnik i u nekim scenama dati od sebe u to ogromnom um, procesu rada i u jednoj tvornici zapravo neku umjetničku kreaciju. Mora da. Mislim, ja to barem tako gledam. Mm -hmm. Ja uvijek sam davala se. Znači, telenovela ili dramska, da. bez obzira... Uh, Jer dakle, ima glumaca koji vele, ma to je pocijenjeni žanre, ja to ne želim. Ne, dajti. ja to ne želim tako gledati. Sve što pristanem, ja radim profesionalno i sa punim kapacitetom. Mm -hmm. uh, razlika je samo, naravno, u tempu snimanja. Mm -hmm. No, međutim, ono što uvijek za te telenovele sam govorila i uvijek to smatram, to je tako dobar trening glumca pred kamerama. I Ja ne razumijem glumce, mislim, gledaj, svako ima naravno svoje naravno. mišljenje. Kad neko kaže, men neće to, to mi je ispod časti. Nije, nije ništa ispod časti, mm -hmm. nego to ti je super trening za, ja se sjećam, znači, radila sam, puno te, tih telenovela uh -huh. i onda sam došla snimati, ne znam koji je film bio u pitanju, nije bitno. Uglavnom, ja vam hoću reći, znači, bio, bila sam sa nekim partnerima koji nisu godinama ništa snimali, stali pred kameru uh -huh. i sad su stali kao na filmu. A ja došla s telenovele, znači, svaki dan sam pred kamerama, svaki dan sam tu, znam točno dim je, dim je kamera, sve, periferni... Svijena, ja svjetlo, sam, ja, sve. Sam na, ja sam uh -huh. na, na ti, pre, uh -huh. sa kamerom i sa svojim poslom, jer sam u treningu, jer sam svaki dan pred kamerom. Naravno. I to je jedna stvar. Druga stvar, trening mozga. Znači, vi dobijete ovakav bunt teksta za jedan dan. E, e, dakle, čak, čak sam dolazila u te situacije, a znam i većina mojih kolega, dok ti se mozak već istrenira. Da ja više nisam morala taj tekstove nositi doma, nego ujutro dođem, imate svaku svoju ladicu sa svojim tekstovima, šta taj dan snimaš. Znači, uzem to, dok me feniraju, dok me šminkaju, pogledam, znači, toliko je mozak već treniran, mm -hmm. da ja to pamtim, ja pogledam dva puta, ja znam tekst na pamet. Ne bi mogla da, da. da, da nemam taj trening. Da. Tako da sam vam ja, nisam imala problem s tim, hoću prihvatiti telenovelu ili neću. Mm -hmm. Samo daj posao. Ali glumci ih prihvaćaju zapravo zbog dobrih honorara, ne? I zbog, pa naravno, mislim, mm -hmm. gledajte, ali to je i rudarski posao. Da. To stvarno, to mora biti plaćeno. Ne mm -hmm. možeš, ono, to je, to je buđenje, to je buđenje u pet ujutro, od šest sati si na nogama do sedam naveče si na nogama, bez obzira, ja sam imala par tih nekih privatnih situacija gdje onako vrlo mi je bilo onako, ne znam kako ću moći, ali ti dođeš pred kameru, ne zanima publiku Naravno. što si ti ili umorna ili ti je nešto privatno. Znate, to se mora platiti. Mm -hmm. Morate nešto držati. Mm -hmm. Ne samo kao ljubav prema poslu. Ok, drži me ljubav prema da. poslu, ali, mm -hmm. bože moj, živimo u materijalnom na svijetu. na sve svijete... Karenjine, Marije stuart Tene i tako dalje, ali onda vas publika vidi i najviše vas identificira sa tim likovima i sapunice. Je li to točno? Je, je, točno je. Ali gledajte, to je tako. Ja sam, uh -huh. ja sam to prihvatila. Uh -huh. um, dakle, ljudi u Osijeku, naravno i ljudi koji me gledaju u kazalištu, naravno da ne. Uh -huh. Ali na, ovaj, većina ljudi te vidi na, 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 na serijama, jel? Uh -huh. Znala sam dolaziti u situacije gdje su se stvarno žene nekad identificirale s mojim likom da stvarno sa mnom razgovaraju kao sa tim likom. Uh -huh. Evo baš kad smo spomenuli seriju Dobre namjere, ja sam onda tu glumila tu Tonka Bakulu, meni je jedna žena prišla i počela razgovarati sa mnom, tako i mene, moj muško, ovaj vaš, što vama radi? I onak prvo što ona priča. I <laughs> onda skužim se da priča sa mnom kao s Tomkom Bakulom, mm -hmm. ne sa Sandrom Lončarić. Mm -hmm. Ali to prihvatiš isto, okej, okay, što da radim? Da, ona, da ona nju gleda svaki dan na ekranu, svaki ona dan sam ja, tako, abitelj, je, da. tako je, tako mm je. -hmm. Ili recimo kada sam glumila u telenoveli uh, Dolina sunca, glumila sam tračericu višnju mm -hmm. i zbog mog trača je uh, jedan kao lik, naravno, ovdje, Vaj, uh, pater, fratar, mm -hmm. je zbog mene završio u bolnici, zbog mog trača, ali mu je srce kao počelo lupati, završio u bolnici. Mm -hmm. Vi ne možete zamisliti tih bakica koji su me gledali onako s mržnjom. jer zbog mog trača im je pater završio <laughs> u bolnici? I onak, kak da ja njoj objasnim da, da. da nisam ta tračenica? <laughs> da ja to samo glomim. Tako je. To je ili se pomiriš s tim mm -hmm. ili cijelo vrijeme imaš problem s tim. Ja ne želim imati problem s tim. Ja sam se mm -hmm. s tim pomirila. Znam da živim u takvom društvu, znam da sam i svaki dan u domovima sa tom ulogom, a ne sa Anom Karenjinom. Naravno, i to je dio Bože posla. moj, to da. je dio posla. Uh -huh. uh, Sandra, kakav stav imate ili imate problem sa traženjima redateljima da u određenim scenama ili bilo to dramaturški opravdano ili ne, se traži od vas obnoživanje? Ja sam uh, kada sam bila mlađa Jer ima glumica... kolegica koje to a priori znam. ne rade, ima oni koji pristaju, a ima, imaju nekih koji povremeno pristaju ako za to ima opravdanje. Tako je. Evo recimo ja sam u ovim, ovim trećim. <laughs> Dobro. Ako ima jako velikog opravdanja. E, zašto? Zato što, uh, dakle, ja kad sam bila mlađa glumica, mm -hmm. nisam pristajala. Dakle, ja se u principu nikad nisam, sad kad vidim svoje karijere, nisam se nikad ni skinila, mm -hmm. obnažila. Uh, dakle, nekako sam imala, ajmo reći tu sreću, da, da me nisu tražili. da. Um, imali smo jednu situaciju upravo s mojim prvim filmom, znači Zavaravanje, gdje se moj lik treba otuširati. Uh -huh. I ja sam zamolila Željka Senečića, molim vas, jel možemo da bude kadar do ovdje, Prvi mi je film, ne želim da me to bilje, mislim koliko god mi to kao, gledajte, ja se sam, ja sam ne stidim svog tijela, ja sam uh -huh. inače, ako ćemo već tako, ja sam nudiskinja, znači mm -hmm. ja, dakle, problem ja ne nemam problem mm -hmm. pokazati svoje tijelo, da. no međutim ja ne želim, ako to nije opravdano, jer to ti je ono ko kad čovjeku pokažeš, znači to, sad to obnažiš se, ti mu pokažeš prstom taj film, a on gleda tvoj prst jer, jer, jer ne gleda ono što trebaš vidjeti, nego samo mm -hmm. naš. Da. I onda nekako, ta scena izađe na plakatu i to je to. Da, I, i nekako od toga to prave neku famu bez veze uh -huh. uh, i mislim da je to nepotrebno. I zaista, nemam s tim problem, ali stvarno, ako je u scenariju toliko to sad važno, uh -huh. ja ću se skiniti, to nema problema, ali kažem, evo, do sada... Do sada još niko nije tražio, nećemo. Preši ste liša. A čujte, sad sam već i starija, sad neću ni tražiti. A, pustite vi to. Da, pusti se Helen to. Mirren se skida Dobro, sa 7 Tako je, tako je. Evo, sad ću onda početi. Ne znam. A, imate li ambicije ukušati se u režiju, u produkciji, u pisanju scenarija, u traženju projekata za sebe? Ja sam, uh, apropo toga, ja sam već snimila svoj jedan film, uh -huh. znači, uh, Escape, zove se uh -huh. Escape, napisala sam scenarij, uh -huh. uh, inspirirano je životom Romy, Romy Schneider. Schneider da. Tako to je. sam vidio neki klip na YouTube. -u. Da. Uh, što reći? Dakle, ja sam vam, kako da sad to složim zašto, u pare ovaj... Zašto ste imali potrebu to napraviti? Zašto baš Romi Šnajder kao e inspiracija? ovako, znači, sad se, vraćamo, sad se vraćamo na jedan dio perioda mog života privatnog, Dobro. gdje sam ja, između ostalog, završila jednu... To jedan način, dakle, all-level healing tehnika, to je mm, tehnika samo pomoći mm -hmm. um, u, kojoj, u kojoj ima dakle all-level, znači um, samo ime kaže um, pomo pomoć na svim razinama. Mi nemamo samo fizičko tijelo, mm -hmm. imamo i emocionalno tijelo, da. mentalno, duhovno, energetsko. Znači uh, mi ta tijela ne vidimo, ali su isto va jako važna. Ali prvo se u stvari bolesti počinju događati na tim tijelima, mm -hmm. pa tek na fizičkoj man manifestacija bolesti je samo na fizičkom tijelu. Da se vratim. I ja sam kada sam završila uh, kao trener osobnog razvoja o level mm -hmm. healing tehnike. Uh, dakle naišla sam slučajno, iako mislim da u životu ništa nije slučajno. Sigurno, da, slučajno. Naišla sam slučajno na dokumentarac o Romi Schneider. Mm -hmm. I pogledala sam taj dokumentarac i mislim si, sad sa svojim znanjima koje sam ja sam se dvije godine školovala za to, sad svojim znanjima, jo ja bih sigurno mogla pomoći s nekom, nekim, nekom rečenicom, nečim jako sam se počela onako zaintrigirati za njezin život zato što kako sam god gledala taj, taj dokumentarac, pa daj da vidim još nešto, pa daj da vidim još nešto, joj ja bi ovo njoj znala. Jo. I jedan put mi je došla ideja, a zašto ja ne bi napravila neki film, neki scenarij gdje ona kao došla kod mene na terapiju. Mm -hmm. Kao glumica znam da bi joj mogla pomoći, kao mm -hmm. nešto što sam... I onda kada sam počela istraživati š, život Romi Schneider, jako puno koincidencija je bilo sa mojim životom u njezinom životu. Uh -huh. Ne znam... Na primjer? Na primjer, dakle, pisala je dnevnik, dakle, došla sam do njezinog dnevnika gdje je pisala kako je radila predstavu Šete što je kurva uh -huh. od Johna Forda, igrala je ulogu Anabele. Uh -huh. Ja sam u Rijeci uh, igrala ulogu Anabele isti proces rada, razmišljanja o toj ulozi, znači onako gledam, slušam nju, onako čitam nju, onako, o, ne, ne vjerujem. Znači, prvi film je snimila 13.7. 13. za moj rođendan. Znači, onak, ja, sam to, ja sam to kao neke znakove, kao, da, da, da čekaj, ono, ne vjerujem. Uhum. Znači, ono, čitaš, čitaš uhum. i ja, ja moram ovo nešto napraviti. Osjećala sam to kao neki znak. I napisala sam scenarij, kao da je ona došla na terapiju. I onda, kako sam napisala taj scenarij, Uh, sad nisam, nisam imala dovoljno uh, vremena u smislu sad kad me to drži ja hoću to odmah snimit uh -huh. i onda sam na brzinu u stvari to je bilo ona ajmo reći pogreška jer uh -huh. sam ga na brzinu snimila bez budžeta. Mm -hmm. Ja sam otvorila svoju producentsku kuću da bi mogla sa, neke, neke sponsorske ugovore, ajmo reći, da, da mi neko, da, barem da mi daju da postprodukciju napravim od filma. Mm -hmm. Dakle, skupila sam moje prijatelje koji su mi besplatno sve radili. Ja sam kao aj glumila tu Romi Schneider mm -hmm. i glumila sam na engleskom jeziku. Napisala sam to na engleskom jeziku. Zašto? Zato što sam mislila e, i tako moj engleski kao i Romy Schneider kad je govorila engleski nije bio najpravi engleski, mm -hmm. ono, nego možeš onako da, e, nekad može nešto mm -hmm. i pogriješiti i to. To je jedna stvar a druga stvar internacionalna je ta priča i ono što mi je dakle imala sam premijeru tog filma na vukovar film festivalu koji je ušao mm -hmm. u službenu produ, ovaj no međutim ono što je bilo za taj film karakteristično je to što ja nisam imala dovoljno novaca za kvalitetnu postprodukciju Postprodukci. Ja sam taj film, budući da sam to sve sama financirala, znači tu je već meni nestajalo novaca, ono, moraš ovo, moraš ovo platit, pogotovo prijavljivala sam ga na neke festivale, onda sam mislila, ok, ako već moram prijaviti, prijavit ću ga, jer svaka prijava na neki veći festival se plaća, da, da. ako već moram prijavit ću na Sundance Film Festival mm -hmm. i na Berlinski Film Festival. To su dva mm -hmm. festivala koje još imam novaca za to za prijaviti. I e, dakle, ono što mi je kao umjetnici bilo onako e, drago, dakle dobila sam mail od direktora Sundance Film Festivala, mm -hmm. Dear Sandra, znači na mene oslavljeno, mm -hmm. da mu je jako žao što ne može uzeti u ovaj u film u ovaj konkurenciju. Zbog toga naravno zbog, bog, zbog nekvalitetne. Mm -hmm. Postprodukcije, znači tehničkih mm -hmm. stvari. Mm -hmm. To je znači, uh, ono, ton da, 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 da. i sve to. Jednostavno, ja sam vam taj film stavila negdje u ladicu. Mm -hmm. Poslije toga, uh, bila sam umorna od traženja sponzora, to mm -hmm. kao prvo. Ja to ne znam raditi. Jeste napisali još neki scenarij poslije? Ne, ne. Ne. Uh -huh. ne, jednostavno sam se, to sam napravila, uh -huh. malo sam se umorila od svega toga, umorila sam se od toga što i tu, post, i tu produkciju kad sam upisa, ovaj, otvorila, uh, dakle, ti moraš davati državi radio, ne radio, ti to svaki mjesec to neko da, nešto da, traži. Da, da. I ja sam onda to rekla, daj, ne mogu, ne mogu se s tim sad baviti, nemam vremena, nemam, mislim... Uh, ispraznila sam se evo mm -hmm. tako bih to rekla i nekako taj sad film je negdje u ladici ali nekako mislim da ću za par godina opet ga negdje izvući i mm -hmm. uh, naći uh, ne, neki dio gdje mogu taj film još malo onako doraditi, doraditi, na da, tijeli, da, jer tko mm -hmm. uh, ga je pogledao dakle zaista su ljudi imali emotivne uh, uh, reakcije jer mm -hmm. film je zaista emotivan mm -hmm. Um, i govori o tim nekim obrascima ponašanja u životu koje mm -hmm. nas, naravno sve nas ljude, znanstveno je dokazano da našim životom 90% utječe podsvijest, a 10% svijest, može čak i više mm -hmm. od 90% podsvijesti. Tako da neke stvari radimo nesvjesno mm -hmm. i našim životom upravljate naša podsvijest i ti mm -hmm. obrasci ponašanja koje imamo još iz djetinstva Uh, ne znam, svako se, svako se nekako uh, u tom filmu našao. Mm -hmm, tako da evo, ovaj, uh, nisam ga do kraja uh, mm -hmm. stavila po strani, ali za sad malo sam preumorna bila od svega toga, od tih nekih birokratskih stvari da, da, uh, na koja nisam navikla. Da, to, traženje da, da. Jer sponzora, jer bio na strani, Tako, da. a ja sam se morala baviti sa, mm -hmm. sa puno više stvari, produkcijom sam se morala baviti sa svim stvarima, da, jel, da. tako da eto. Mm -hmm. Sandra, mi smo došli do kraja emisije. Ozbiljno. <laughs> Ozbiljno. Pričali smo Meni... samo o poslu, još nismo dovoljno <laughs> pričali o privatnosti, o to ćemo sljedeći put. To, evo, ostali smo uh, prostora. prostora i za, za drugu sudbu. Slu... U svakom slučaju, puno hvala na dolasku. Hvala vam. Uh, pozdravite nam HNK Osijek. Hoću, ćemo, naravno. naravno, i dalje vaš rad. Poštovani gledatelji, ovo je bio još jedan Art Cafe. Gošća je bila nacionalna prvakinja drame HNK u Osijeku, Sandra Lončarić. Hvala i poštovanje.